Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Govornicu. U zemlji u kojoj je nezaposlenost veliki problem, jedan veliki broj mladih ljudi pokušava egzistenciju osigurati kroz takozvane slobodne profesije. Ono što se vani naziva freelancerima, kod nas su nezavisni profesionalci. A svima je zajedničko to da im treba kakav takav prostor za rad. Kako rijetko zarađuju dovoljno da sami mogu iznajmiti ured, rješenje su pronašli u dijeljenju. To je coworking, a što coworking znači, kako bismo tu riječ preveli na hrvatski, koje su njegove prednosti, to su pitanja o kojima razgovaram sa svojim današnjim gostima. Pozdravljam Mirelu Marović-Omerzu, dobar dan, dobrodošli, i Matija Raos, dobar dan, dobrodošao. Pozdrav. Evo Matija, za početak, dakle, ja sam nekako naznačio otprilike što bi coworking mogao biti. Možeš li nam ti to malo podrobnije, preciznije pomoći definirati? Coworking je jedna od ekstenzija ekonomije dijeljenja, znači fokusirana zapravo na radno mjesto koje okuplja nezavisne profesionalce, poduzetnike i slično. Nekako najšira definicija koju mi nudimo je da se radi o umrežavanju resursa koja mogu biti profesionalna, materijalna i društvena, koja se zapravo potencirana vraća u korist svih članova zajednice. To sad zvuči jako sofisticirano, naravno, ali u realnosti pričamo o jednom zajedničkom uredskom prostoru u kojem svi zapravo članovi zajednice participiraju u održavanju troškova. Također, jako bitan aspekt coworkinga je ta zajednica koja isto tako i priređuje aktivnosti kojima članovi mogu nešto naučiti, razmijeniti određene iskustva, pripremati zajedničke, recimo, nekakve prezentacije ili predstavljanja. Isto tako, oni u prostoru mogu pozvati klijente na sastanak, održati zapravo predstavljanje članova i slično. Dakle, ne radi se samo o tome da dvije osobe sjede jedna pored druge i rade na računalu, nego su tu i neke dodatni benefiti. Apsolutno. Znači, upravo ta dodana vrijednost koja proizlazi iz sinergije ljudi koji dijele zajednički prostor je puno bitniji aspekt. Naravno, ako pričamo o nezavisnim profesionalcima koji vrlo često rade od doma, to jest iz kućnog ureda, njima pada produktivnost zbog određene izolacije. Znači, isto tako ne razdvajaju šta je to privatno vrijeme i šta je to poslovno vrijeme. Tako da coworking prostor dolazi kao jedna savršena supstitucija za ono što klasično stalno zaposleni radnici imaju kod svog poslodavca. Mirela, evo vi ste pokrenuli jedan novi coworking projekt, riječ je o BIS Košnici. Možete li nam malo objasniti o čemu je točno riječ? Da, znači BIS Košnica je novi coworking prostor u Zagrebu, točnije na Zagrebačkom Britancu. To je, kao što mi volimo reći, mjesto gdje dijelimo prostor, znanje i ideje. I sama projektna ideja je nastala, kako to često bude, iz vlastite potrebe. Znači, moje vlastite potrebe za prostorom za rad. Ja sam konzultant za EU fondove, tako da sam radila od kuće, imam dvoje male djece i često je bilo stvarno teško se fokusirati na odrađivanje posla. Suočila sam se i s problemom izoliranosti koje je Matija spomenuo i često, znači, nisam imala mogućnost gdje primiti klijenta, gdje se naći sa suradnicima i na neki način sam ideju, odnosno koncept coworkinga prizvala k sebi. Znači, pred nekih godinu dana nisam znala uopće o tom konceptu, nije mi bio poznat, nego znači samo javila se ta ideja, znači potreban nam je prostor za rad. Imali smo i prostor koji smo željeli sa suradnicima urediti, međutim prostor je bio prevelik samo za nas i ideja je bila pa ajmo se udružiti s nekim, ajmo podijeliti troškove, možda će to biti ljudi s kojima ćemo moći surađivati, razvijati projekte i tako je, znači, nastala BIS Košnica. Dakle, znači, dijeljenje, upravo tako. Matija, rekao si na početku, evo vidjeli smo i nekoliko kadrova iz BIS Košnice, jako lijepo izgleda prostor. Rekao si na početku, zapravo naznačio da si par razlika između coworkinga i nekog tradicionalnog, konvencionalnog uredskog okruženja, ali možeš li to još možda malo pojasniti u čemu su konkretne prednosti coworkinga nad onim klasičnim odlaskom u ured, isti ured svaki dan?
Bitno je razumjeti da zapravo korisnici coworking prostora se razlikuju od korisnika, mislim, zaposlenih ljudi. Dakle, tu je već vrlo očita razlika. Neko ko svaki dan odlazi na svoje radno mjesto u ured koje mu daje poslodavac, on to mora raditi. Znači, neko ko je freelancer ne mora ići na posao, ajmo to tako reći. Znači, on u coworkingu mora pronaći nešto što njemu dodaje, ajmo reći, kvalitetu poslovanja. Da li je to reprezentativnost pred svojim klijentima, jer nezavisni profesionalci i poduzetnici vrlo često, ako nemaju potrebnu infrastrukturu, oni će se naći na sastanku, recimo u kafiću. I sad naravno pitanje je kako druga strana ili klijent percipira nekog profesionalca ako sve svoje poslovne aktivnosti odrađuje u kafiću. Mislim, to zna biti vrlo šarmantno. Mi smo nacija koja voli zapravo uz kavu ili uz ručak odraditi neke stvari, ali s druge strane kada se treba držati poslovna prezentacija, onda treba postojati nekakva, ajmo reći, infrastruktura u smislu projekcijskog platna, projektora. Znači, bitno je kako vas neko percipira kao profesionalca, jer iz toga proizlazi zapravo koliko će vas on biti spreman i platiti na kraju krajeva, što je itekako bitna kategorija. Mirela, je li ovaj vaš pothvat pionirski? Kako uopće stojimo sa coworkingom u Hrvatskom? Koliko je razvijena zajednica? Razgovarat ćemo i s Matijom o tome kasnije. Pa mogu reći definitivno da je projekt pionirski. Coworking je nedovoljno rasprostranjen u Hrvatskoj. Postoje različite inicijative, ljudi se udružuju, međutim možda polako dobiva na nekom značenju, zato što se, znači, sve se mijenja, radne potrebe, ljudi se mijenjaju, sve više nezavisnih profesionalaca, napretkom tehnologije jednostavno nam to omogućava da nismo vezani samo na to jedno mjesto za rad i budući da coworking doživljava eksponencijalni rast u svijetu, ja se iskreno nadam da ćemo i u Hrvatskoj svjedočiti tome, možda malo sporijom dinamikom, ali definitivno da. Kada govorimo o coworkingu, predlažem da sada pogledamo jednu anketu. Naši novinari su pitali naši sugrađane u Zagrebu znaju li što je to coworking. Ima jako zanimljivih odgovora, pa poslije možemo komentirati. Znate li što je coworking? Ne, ja sam malo stariji, to ne bi znao. Ne. Ne znam. Ne znam. No. Što se krije iza riječi coworking? Coworking? Što je to, neka kravlja posla, šta je to? To je suradnja u poslu, zar ne? Možda ovo između Europe i Amerike. Nisam pratio zaista, da petljam nema smisla. Možda neko kao suradnja između dvoje ljudi. Znači, suradnja između tipa nekih partnera u firmi ili tak nešto. Ne, neka kooperacija, nemam pojma. Nešto je s poslom u vezi, ali ne bi vam znala reći šta taj pojam predstavlja. Apsolutno ljudske djelatnosti bilo koje vrste. To može biti na svim razinama. Kako bi ta suradnja možda mogla biti? Pa možda da se temelji da njih dvojica ili ti subjekti ostvari neki određeni profit ili tak nešto. Nisam siguran. To je zapravo rad u timu, ajmo tako reći. To kad imate u nekoj tvrtki znači neki projekt i onda više ljudi surađuju na istom projektu, to bi bio kao coworking, jel? Evo, čuli smo što naši sugrađani misle, odnosno znaju li, neki naslučuju otprilike. Ono što me zanima, koliko je u inozemstvu coworking rasprostranjen i možda, Matija, ti sigurno znaš nešto o povijesti, kako se uopće coworking pojavio kao ideja? Pa evo, ove godine coworking pokret slavi svoju 10. godišnjicu, dakle nije baš da je to tako, nova stvar, ali naravno kroz vrijeme on se vrlo popularizirao. Znači sad već pričamo o više od 6000 prostora u svijetu, dakle to je poprilično velika brojka. U početku broj coworking prostora eksponencijalno rastao u smislu da svake godine je bilo duplo coworking prostora i sad smo došli do te nekakve brojke od 6000. S druge strane, projekcija je da će do 2018. biti 12.000 prostora. Znači, bit će ih sve više i više. Prvi coworking prostor je otvoren u San Francisku
Isto je tako nastao iz vrlo direktne potrebe zapravo za prostorom za rad, kada su ti ljudi zapravo izgubili svoj posao, postali su freelanceri i shvatili su da njima fali zapravo taj jedan društvena komponenta koju su imali dok su radili u uredskom prostoru. Jer to ono što zaboravljamo, da neko ko je radio u klasičnoj strukturi, možda u nekakvoj korporaciji, u velikoj firmi, on pored rada i zadataka koje objavio je imao zapravo i nekakve društvene interakcije. Ako ta osoba sad jednom počne raditi od doma, onda jednostavno gubi određene relacije i nekakve osnovne komunikacijske možda sposobnosti. Zapravo je ta nekakva potreba za ljudima narušava zapravo psihu jednog takvog radnika. I u principu na početku su se prvo bile organizirali takozvani pop-up coworking sessioni. Dakle, logika je bila da su se oni nalazili u kafićima zapravo i rekli su ok, idemo recimo u četvrtak se naći mi freelanceri i radit ćemo iz tog i tog kafića, jer je zapravo prva stvar bila zapravo ta društvena komponenta. Onda su shvatili ok, mislim pa mi možemo uzeti svoj nekakav prostor u kojem možemo zajedno raditi i dijeliti zapravo cijenu troška, mislim, koji taj prostor generira. Mirela, evo vi ste sada uređivali jedan coworking prostor. Što je bitno za takav prostor? Što on sve mora imati? I može li bilo koji prostor, rekao si da su se ljudi nekad nalazili u kafiću, da je tako zapravo cijela stvar počela. Dakle, pretpostavljam da je internet jedna od osnovnih stvari. Znači, mi smo se kod uređenja isto vodili nekim primjerima iz Europe i iz svijeta. Znači, nastojali smo da je to jedan opušten prostor, nekonvencionalan, ali opet da ima svu potrebnu uredsku i komunikacijsku infrastrukturu. Bitno je, ne znam, u našem prostoru da su to neke različite zone, da ljudi mogu svakodnevno mijenjati svoje radno mjesto, ili su za visokim stolom ili za niskim, da je jedan dio lounge gdje mogu sjesti, popiti kavu, popričati sa nekim kolegom, suradnikom. Znači, nešto, znači, između ureda, dnevnog boravka, kafića, znači u tom smjeru. Mislim da je važno reći, to ćete vas dvoje naravno bolje objasniti, da coworking ne podrazumijeva samo fizički prostor, iako mi evo do sad čitavo vrijeme razgovaramo o tom dijeljenju fizičkog prostora. Mislim, fizička komponenta je najlakše shvatljiva. Dakle, kad nekom kažete ok, to je ured koji dijele ljudi, to zapravo svako razumije. Ali ono što je bitno kod coworkinga kao vrijednosnog sustava je zapravo da pričamo o zajednici ljudi koji surađuju, oni su otvoreni, pristupačni i zbog toga su i samoodrživi. Znači, to nisu samo riječi, to ljudi, mi volimo tako razmišljati kao to su jako lijepe riječi, ali zapravo to je ko pravilnik šta znači imati kvalitetnu coworking zajednicu. Znači, uvijek postoji prostor i zajednica. Zajednica ne mora imati svoj fiksni prostor, to zapravo zavisi o modelu coworkinga kako se određena inicijativa bavi. Vrlo često to završi da postoji fizički prostor koji zapravo direktno odgovara potrebe na konkretnih ljudi. Jer svaki coworking prostor je drugačiji. Dakle, ne postoji niti jedan coworking prostor na svijetu koji je isti. Naprimjer, postoje mreže coworking prostora ili recimo lanci coworking prostora i on nijedan ne izgleda isto. Jer ono što je bitno kod svake koncepcije zapravo ekonomije dijeljenja, da je to uvijek lokalna manifestacija. Znači, mi ne možemo ignorirati za lokalnu stvarnost, mogućnosti i potrebe nekakve lokalne stvarnosti. Ne? I možda je bitno dodati, znači, da taj prostor, znači, živi onda s tom zajednicom. Prostor je jednom, ako ga uredimo sad na početku, ali evo mi sad u ovih mjesec dana što radimo, već se taj prostor mijenja sa ljudima koji unutra borave i oni svatko daje svoj doprinos. Da, dakle, kao živi organizam donekle. Matija, ti si osnovao i Hrvatsku coworking zajednicu. Možeš li reći nešto o tome? Koga zapravo vi okupljate? Tko vam se sve može javiti ako mu se ove stvari čine interesantne? Pa, u principu nisam ja sam osnovao Hrvatsku coworking zajednicu, znači u datom trenutku mi na Rani Prihti i ja smo surađivali na određenim kreativnim projektima i razmišljali smo zapravo jako puno o suradnji i nekakvom novom modelu rada u kojem postoji taj kreativni prostor u kojem se susreću freelanceri. Mi smo zapravo
koincidencija, kako se kaže serendipity, jednostavno slučajnost, stupili u kontakt sa slovenskom coworking zajednicom i zapravo uz njihovu pomoć smo odlučili da ćemo mi predstaviti coworking koncept Hrvatskoj. Mi nismo izmislili ništa novo, mi smo mislili da smo izmislili nešto novo, ali zapravo postoji već pokret koji je jak i ono što je bilo bitno da se krene sa osvještavanjem, da bi se uopće vidjelo koliko ljudi percipira da li je coworking rješenje njihove potrebe i da se o tome priča. Znači, taj proces sad već traje nekakve skoro 4 godine. Broj coworking prostora u Hrvatskoj raste, to je sigurno dobar trend. Vjerujemo da će u 2016. godini biti preko 10 coworking prostora. U Zagrebu postoji recimo sad Bis Košnica je 3. coworking prostor, a opet s druge strane taj svaki coworking prostor ima nekakvu svoju stvarnost jer on može biti dio da li poduzetničkog inkubatora, da li samostalni coworking prostor, da li ima fokus, na primjer da li je to fokus na društveno poduzetništvo kao što je to Impact Hub Zagreb. Znači tu ima jako velikih razlika, ali kažem esencija svega je da prostor je više katalizator ljudi koji će ga koristiti nego zapravo mjesto koje, eto se tu samo koje idemo se naći ili odraditi. Koji drugi hrvatski gradovi imaju coworking prostor? Znači postoji coworking prostor u Osijeku u sklopu inkubatora BIOS. Postoji, sad će se otvoriti coworking prostor u Zadru u sklopu jednog EU projekta. Isto tako u Rijeci postoji inicijativa da se u principu jedan stari industrijski, ajmo reći, dio ili dućan pretvori u novi coworking prostor. U Rovinju postoji inicijativa, također Atmosfera u Splitu postoji. Dakle, tu već ima... Polako se mreža širi. Da. Mirela Matija je sada malo prije rekao da zapravo različiti coworking prostori privlače različite ljude. Koga vi kanite privući? Koja je vaša ciljana publika? Pa naša ciljana skupina su znači, prvenstveno freelanceri, znači od različite tip freelancera, od programera, fotografa, novinara, zatim mali poduzetnici i poduzetnici početnici. Osim toga, također nam je, koga ciljamo su i tvrtke kojima za određene aktivnosti ili edukacije ili radionice potreban im je prostor za održavanje takvih stvari i znači tu mogu koristiti naš prostor i na taj način se i povezuju i s našom zajednicom, odnosno s ljudima koji rade u našem prostoru. Znači, osim znači, konkretno tog prostora, mi osiguravamo i našim coworkerima određene edukacije, podršku, znači im dajemo u njihovom poslovanju, zato što je često je slučaj kod svih malih poduzetnika i freelancera da dobar si znači, u svom biznisu utalentiran, a često ne znaš promovirati svoju uslugu ili svoj proizvod, ne znaš prodat ili naplatit i tu im znači, mi služimo kao dodatna podrška. Matija, ti si rekao da ste vi zapravo dobili određenu pomoć od Coworking Slovenije. Kako funkcionira ta svjetska coworking zajednica? Postoji li suradnja između različitih nacionalnih? Da, mislim da je upravo ta logika, baš riječi coworking, vrlo bitna. Tu recimo, vrlo često nas ljudi pitaju zašto mi ne provodimo coworking u nekakav surad ili tako nešto. Radi se o tome da upravo preko tog termina se povezuju svi entiteti koji prepoznaju određene vrijednosti i onda znamo zapravo o čemu pričamo. Znači, u svijetu postoji ekstremno, kao što sam rekao, velika količina coworking prostora, postoji mnogo konferencija za svaki kontinent, pa mislim i globalna konferencija, ali je ideja da su iskustva jako različita. Ideja je da se i coworking kao pokret mijenja. Znači, postoji recimo struja koja je usmjerena isključivo na besplatan vid coworkinga u smislu da se čak nešto ne plaća, to jest participira u troškovima, nego da se odrađuje. Postoje coworking prostori koji su jako orijentirani zapravo na visoku funkcionalnost prostora, a ne toliko na zajednicu. Dakle, postoji jako puno različitih manifestacija. To su trendovi, na primjer, jako puno agencija za nekretnine su ušle u coworking prostor, to dodaje još jednu dimenziju koja je vrlo komercijalna. Dakle, postoji negativni i pozitivni trendovi i bitno je da se to iskustvo nekako mijenja.
kažem, coworking je vrijednosni sustav i logika je da coworking prostori međusobno surađuju. Mi kao Coworking Croatia upravo zapravo radimo na tom aspektu. Kako možemo podržati nekoga koji je tek na početku, kojem se sviđa ideal, zapravo ne zna na koji način krenuti to, koja iskustva su u Hrvatskoj, koji prostori postoje, kako zapravo preusmjeriti nekakve prve ljude ili članove zajednice da participiraju u pokretanju tog prostora. Znači, tu postoji cijeli niz stvari koje su, kako bi rekli, iza zavjese, koje se ne vide, ali zapravo voditi coworking prostor, Mirela to vjerovatno najbolje zna, to je jako velik posao. To je zapravo, coworkingom se jako teško baviti. Zato što u principu imamo jedan tehnički aspekt koji moramo realizirati, s druge strane postoji ta komponenta međuljudskih relacija, kako komunicirati, kako motivirati ljude, kako da to sve skupa skupi, a da dolazi do te jedne nove vrijednosti koja će ljude čini stvarno kvalitetnijima, boljima, inspiriranima i slično. Mirela, kako vam ide? Pa evo, mislim, ta komunikacija se različita. Jako dobro, znači i tu stvarno za sad dobro i imali smo evo od početka podršku Coworking Croatia veliku, znači najviše s Matijom kod pokretanja svega. Također organiziramo sutra dan otvorenih vrata. Upravo to sam vas htio pitati, što će se sve dešavati na danima otvorenih vrata? Evo, sutra je dan otvorenih vrata u Biskošnici koji organiziramo u suradnji sa Coworking Croatia. Znači za početak imamo radionicu participativnog uređenja prostora, a kasnije predavanje freelancera putopisca Hrvoja Jurića. Poanta, osnovna i glavni cilj otvorenih vrata je da ljudi dođu u prostor, da se upoznaju s prostorom, da upoznaju ljude, da se međusobno upoznaju, povežu i jednostavno, znači to im želimo osigurati. Također bih pozvala i sve gledatelje, ukoliko smo vas zainteresirali s temom coworkinga, da slobodno svratite sutra u Biskošnicu. U Biskošnici će se dešavati još neke stvari. Sutra su dani otvorenih vrata. Možete li možda još najaviti neke projekte i u suradnji sa Coworking Croatia? Da, znači imamo radionicu Google AdWords je 26.10. Znači to su uglavnom ili edukacije ili neki networking eventi usmjereni prema freelancerima i malim poduzetnicima. Matija, još sam te htio pitati, dakle malo prije si spomenuo da sada i nekretninski biznis zapravo ulazi u coworking i da je to jedan negativni aspekt. Mislim da je isto tako važno naglasiti da se tu zapravo radi više o formiranju zajednice nego o stvaranju profita. Pa mislim, treba biti uvijek realan. Znači, novac je nešto što uvijek privlači određenu, mislim, kako bi rekao, ljudi žele zaraditi. To nije ništa loše. Samo je pitanje kako novac i taj aspekt utječe na ovaj aspekt zajednice. Jer ima ljudi koji zapravo ne drže do zajednice, super je da ima ljudi oko njih, znači imaju određene benefite zajednice, ali oni ne moraju uopće participirati. Znači tu je ta nekakva razlika. I sad recimo, ako mi pričamo o agenciji sa nekretninama, koja već ima prostore, posjeduje, coworking vrlo često može doći kao jedan jako lijepi celofan da oni kapitaliziraju nekretninu, s druge strane da možda nekretnina dobije na vrijednosti iz razloga što sad to postoje nekako mjesto gravitacije određene skupine. Dakle, teško je reći negativno ili pozitivno. To su jednostavno različiti pristupi i različite ljude će privlačiti različiti pristupi. Tako da tu nema mislim, kažem, to se možda najbolje vidi na tim konferencijama gdje vidite vrlo različite i ljude koje vodi prostore, domaćine coworking prostora, firme koje imaju interese u coworking prostorima. Dakle, u Hrvatskoj je zapravo dosta teško o tom pričati. Mislim, mi smo stvarno na početku. Tako da trebamo to sagledavati iz perspektive da svi mi zapravo se još uvijek tražimo i pokušavamo vidjeti na koji način najkvalitetnije ponuditi jednu dobru, produktivnu priču članovima zajednice, to je korisnicima coworking prostora. Odlično, hvala vam puno što ste došli, puno sreće u daljnjem radu i vjerujem da će sutra biti odlično. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna govornica. Pisati nam možete na govornica@hrt.hr, a budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Lijepi pozdrav.